Pozdrav ekipa, ovoga puta javljamo vam se iz Vukovarsko-srijemske županije i to iz mjesta Bošnjaci. U posjeti smo dobrovoljnom vatrogasnom društvu Bošnjaci. Više o ovom dobrovoljnom vatrogasnom društvu pogledajte u nastavku. I pozdrav ekipa, evo nas u DVD Bošnjaci, kao što smo rekli u najavi. Sa nama je predsjednik DVD-a Bošnjaci Josip Lenić. Josipe, poštovanje, hvala što ste nas pozvali i ugostili. Evo tu smo mi već 2 dana i snimamo tuda po Slavoniji, osjećamo još. Tu smo došli kod vas, usput sam se posjetio, danas sam bio malo u Gunji, tu gdje sam nekad bio na intervenciji i tako. Pa evo, vi ste blizu, tu 20 km. Pa, 25 km, da. Ali mi smo sad došli, danas ćemo nešto više o vašem dobrovoljnom vatrogasnom društvu. Možete reći kada je osnovano vaše dobrovoljno vatrogasno društvo? Pa evo, naš DVD je znači osnovan 1905. godine i evo pred nama kroz godinu dvije ćemo proslaviti, ako bude svi živi i zdravi, obljetnicu 120 godina. 120 godina. A uz to evo želim vam dobrodošlicu u naš kraj, u naše Bošnjake i u naše društvo DVD Bošnjaci. Eto, hvala vam. Veoma se ugodno osjećamo, moram vam reći. Tu je i ova mlada ekipa i sve, to ćete kasnije vidjeti. Svi su došli ovdje, svi se hoće snimati, što je perfektno. Pa, manji dio. Manji dio, dobro, ne mogu svi stati. Neki su u školi, neki rade, neki su spriječeni i evo. Dobro. Idemo u vatrogasni dom da vidimo što imate, pa ćete nešto više o društvu gore. Može. Idemo. I evo nas na ulazu u dobrovoljno vatrogasno društvo Bošnjaci. Ovo dole je operativa. Dole je sve komplet operativa, gore se nalazi velika sala za nekakve veće skupove, kancelarija, sanitarni čvorovi i kuhinja. Pa evo... Možemo otići vidjeti. I tu na samom stepeništu nalazi se jedna prekrasna fotografija, odnosno ovo je rađeno. Možete nam nešto više reći o tome? Ovo je u stvari umjetnička slika, a radio je naš mještanin 2021. godine, Mislav Lešić, koji je inače po struci i akademski slikar i inače se bavi uz ostalo i oslikavanje muralema, pa i po zgradama, stambenim gradovima i tako dalje. Mi smo imali, odnosno imamo sreću da je to naš mještanin i on je svoje znanje uložio i poklonio ovu sliku našem društvu. Ona prikazuje kako je to prije bivalo, znači požar jednog slavonskog seoskog štadlja i evo kada su vatrogasci gasili uz pomoć konja i vučene pumpe takve požare. Prekrasna slika. Možemo onda nastaviti sada dalje. Idemo. Evo, na ulazu smo znači u gornji dio, da kažem, radno-društvenog dijela, jel? Pa evo možete ući sa mnom u kancelariju. Oho, i tu je s nama tajnik društva, možete nam se predstaviti? Stjepan Lešić. Stjepane. Rođeni Bošnjačanin. Posla ima kao tajnik u društvu? Pa ima, nije to sad. Ko hoće raditi o sebi uvijek? Dobrovoljno, da. Dobro, odlično. Predsjedniče, ovdje je znači kancelarija tajnika ili tu se... Ovdje je u stvari kancelarija za administrativne poslove koju koristi predsjednik, zapovjednik, tajnik. Tu nam se nalazi znači informatička oprema
i nju koristimo zimi za sastanke upravnog odbora i o nekakve manja radna tijela, jel? Znači mali prostor za sastanke. Da. Dobro, možemo onda dalje. Može. Tajniče, vidimo se kasnije. Ovo nam je isto tako jedna pomoćna prostorija gdje se nalazi kombi bojler, a nju koristimo za ove naše članove koji vode vatrogasnu mladež. Tako da i to je jedna radna kancelarija, jel? Odlično. I ovdje ima krasnih starih. To su naše povijesne slike. Inače, vatrogasci imaju izražen osjećaj za svoju povijest, za vatrogasnu povijest, za svoje pretke, jer oni su u svoje vrijeme radili onako kako su znali i mogli, da bi mi imali ovo danas, jel? Odlično. Idemo dalje. Dalje na desnoj strani su dva sanitarna čvora. Muški, ženski normalno. Ovdje nam je prostor špajza koji koristimo kao rashladnu vitrinu, također dodatan usprem posuđa i sve ono što se nalazi u špajzu. Da. I ovdje se nalazimo sad I ovdje se nalazimo u kuhinji. A tu su vrijedne ruke. I ovo su naše vrijedne mlade ruke. Vidite kako se djevojčice, pored onih vatrogasnih djelatnosti, uče i budućim životnim navikama. Bravo. Ono kako mi to kažemo, vatrogasna mladež, njezina cilj nije samo stvaranje budućih vatrogasaca, nego je cilj stvaranje dobrih članova našega društva i sigurni smo da će oni ovdje naučiti jedne plemenito ponašanje, plemenito razmišljanje, odnosno da neće naučiti ništa loše. Jer niko mi ne znamo gdje će nam život odnijeti. Sutra će biti studenti pa u studentskim gradovima ili već gdje. A samo jednom da im bude potrebno vatrogasno znanje, vatrogasno iskustvo poput korištenja vatrogasnih aparata, već im je to i veća nagrada za ovo sve što su do sada učili. Jel? Idemo sad ovdje u salu, tu nas čeka zastavničar. A ovo je jedna stara zastava. Iz koje je ovo godine zastava? Pa, ova godina datira, ova zastava u stvari datira iz godine 1935. Na njoj se nalazi vatrogasni slogan koji svi vatrogasci jako dobro znaju, a on glasi vatru gasi, vrata spasi. A vatrogasni pozdrav je u stvari pomoz Bog. I zato se vatrogasci kad se pozdravljaju onda kažu pomoz Bog, a ovo je gesta sa kojom mi živimo, vatru gasi, vrata spasi. Zastavničar je gospodin Lukić, Ivan Lukić. A ovdje su dva zastavničara, pošto je koplje malo teže od ovoga tu. Ovo je zastava koja datira iz 2005. godine kada smo proslavili našu 100. obljetnicu. I znači, sa tom zastavom smo proslavili naših 100 godina. A nju ponosno drže? Nju ponosno, znači, nosimo na sve naše skupove, odnosno na skupove gdje je potrebna zastava, poput tijelovske procesije, poput slično. A sada je ponosno? Sada je ponosno, znači, prezentira i drži Ivica Bertić, koji je ujedno naš predsjednik nadzornog odbora i sa njime je njegov sin koji je isto nastavio očevim stopama, mladić Josip. Bravo, odlično. Povijesnu zastavu drži stariji član Ivica Lukić koji trenutno i već dugi niz godina obnaša dužnost zamjenika predsjednika u društvu. I uvijek dolazi rado i na požare i na vježbe. Bravo. I tako je obećao dokle god je mogu. A ovo ovdje nalazimo se sad u sali? Pa ovo je naša sala koju koristimo za skupštine i za nekakve veće događaje poput promocije naših monografija koje smo do sada izdali 2. Na zidu se nalaze prekrasni panoi kada smo proslavili 100. obljetnicu 2005. godine i ovo je kada smo proslavili 110. obljetnicu 2005. Vaši zidovi su puni starih fotografija, slika sa obljetnica, sa raznih događanja, povijesne stare slike. Vidjeli smo po hodnicima svugdje. Naši gledatelji će imati to priliku vidjeti. Tu su i razne plakete i sve. A možete nam reći
Vatrogasni dom, od kada datira ovaj? Je li uvijek ovdje bio taj vatrogasni dom? Vatrogasni dom, koliko mi pamtimo našu povijest i kako pamti povijesna dokumentacija, uvijek je bio na ovoj adresi. S time da se stari dom nalazio dolje ispod i on je porušen 2010. godine. Izgradnja ovoga doma je počela 2002. 2003. godine, a kompletno uređenje je trajalo pa upravo do te 2010. 2010. on je finalno uređen i opremljen i znači tada je započeo sa svojom pravom svrhom i svojim korištenjem. A kada smo bili kod spomenica i plaketa, ja bih upravo istakao ove tu koje se nalaze. To je povelja Mirka Kolarića, svi vatrogasci znaju šta to znači i nju smo dobili, odnosno njome smo nagrađeni i počašćeni upravo za našu 110. obljetnicu. Ovdje je zahvalnica DVD-u Bošnjaci koju smo dobili od vatrogasne zajednice Vukovarsko-srijemske županije za istaknuti doprinos na poplavljenim područjima 2014. godine gdje smo bili na sanaciji svih tih područja, Gunje i Rajeva sela itd. I ovo je nagrada općine Bošnjaci, našemu društvu koju smo također počašćeni za obljetnicu 110 godina. Preostale su također zahvalnice i povelje od nama bliskih društva, odnosno društva sa kojima imamo određenu suradnju. Naravno da njih ima i puno više, ali zidovi su premali. Koliko članova broji vaše dobrovoljno vatrogasno društvo? Naš DVD broji 50-ak odraslih članova. Uz tih 50-ak imamo još oko 20-ak mladih, što znači ukupno 70-ak članova, znači broji naše društvo. Unutar ovih 50-ak imamo približno 40 članova koji ispunjavaju sve one operativne uvjete, tako da u pravilu mi na svaku intervenciju izlazimo sa oko 20-ak interventnih vatrogasaca. Osim vatrogasnih aktivnosti, kakvim aktivnostima još učestvujete? Pa evo, ja bih se usudio reći da u našem kraju vatrogasci uz ovaj vatrogasni osjećaj i ovo sve što rade, da imaju izražen osjećaj za domovinu i za vjeru. Pa pored ovih svih naših redovnih aktivnosti sudjelujemo i u svim onim društvenim pa i vjerskim. Pa kao što su na primjer tijelovska procesija, Sveta misa zahvalnica i sve ostale manifestacije koje se događaju u našem mjestu, što vjerske i što društvene. I evo, predsjedniče, ovo gore što smo pogledali, to je sad manje više sve, ostala nam još operativa. Mi ćemo sad dole do zapovjedništva i oni će nam predstaviti malo operativu. A mi se vidimo kasnije. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav. I došli smo do operative, tu je s nama zamjenik zapovjednika Đuro Lenić. Đuro, pozdrav. Nalazimo se ispred vaše garaže, tu se nalaze inače vaša dva vozila koje su sada vani, ali mi ćemo najprije pogledati što imate unutra. Pa nas uvedite unutra da vidimo osnovnu zaštitnu opremu i to što imate. Znači tu osim kompresora, agregata, znači tu su i stanice ove za punjenje vozila. Tako je. Baterijom. A tu se nalazi osnovna zaštitna oprema. Koliko operativaca imate? Znači, društvo broji negdje oko 43 operativna člana. Evo ovdje možete vidjeti jedan dio njihove opreme. Tu se nalaze intervencijska odjela i odjela za gašenje šumskih požara. A tu ekipa sprema se. Tako je, uređuju svoju opremu. Da vidimo ko je tu s nama. Evo ovdje je s nama jedan naš član. Antone, spremaš, je li to za svatove ili? A ovdje je opet s nama Ivo Pejić, to su vaši operativci? Tako je, to su naši operativci, trenutno sređuju malo opremu. Nedavno smo imali intervenciju otvorenog prostora, pa evo sada uređuju svoju zaštitnu opremu, kacige, čizme, pospremaju svoju opremu da to bude čisto sve i spremno za sljedeće intervencije. I ovdje je operativac Bertić. Ivica Bertić je tu. Zvani Dugi. Bravo. Već sam upoznao ekipu po Slavoniji. Odlična garaža. Imate još povrh ove garaža, ovdje su dva vozila spremljena. Tako je, tu su dva vozila, znači kamiona dva, jedan kamion navalni Iveco Magirus i autocisterna kamion Mercedes Atego
Ovdje su To ćemo vidjeti malo kasnije. Tako je, to ćemo vidjeti malo kasnije. Možemo ovdje, jel da, do sljedeće prostorije. Ovdje i tu su radioveze, baterijske lampe, bljeskalice za označavanje prometnih nezgoda. Tako je. Dugi nam tu želi još nešto pokazati. Da, to je jedan dio opreme za... Higijenski za auto. Pa da, jedan dio malo alata, jel da, vidjet ćete kasnije, imamo i u spremištu. A ovdje nam se nalazi i za uzbunjivanje, znači sirena, da se ekipa može uzbuniti, doći na mjesto. Tu je sa nama još Damir Lenić. Damir Lenić. Damir, hoćeš nas ti provesti dalje onda, da vidimo šta ima još. Evo, ostavljamo zamjenika zapovjednika, a sa... Idemo sa drugim zamjenikom zapovjednika. Drugi zamjenik zapovjednika, da vidimo, znači tu je jedno... Malo spremište. Malo priručno spremište. Isto jedno malo spremište gdje se isto nalazi sva oprema koja nam je potrebna. Tu imamo određene pumpe, imamo kisike, izolacione aparate, potrebno je sve, znači puno, razdjelnice i tako nešto. Znači, malo aparati za gašenje. Ali imate svega. Svega, da. Sad u zadnje vrijeme dolazi dosta i poplava, onda imamo većinom tako tih pumpi za ispumpavanje vode i tako imamo svega. Motorne pile za tehničke intervencije u biti, ili tako. Sve je tu uredno. Sve je tu spremno, da. I osim one dvije garaže, vi imate još jednu garažu? Ili je to rezervna? Ima ovdje garaža, ali ovo najviše garaža ovako za pjenila, gdje se nalazi ovaj kombi vozilo, tu se nalazi isto boce sa pjenilima, puno isto spremno. Ima par pumpi i većina ovako kao i neko spremište manje. Malo neke pumpe ili neke armature za vježbu, za mladež koja vježba sa pumpama i tako. I tu je ovo vaše... Da, kombi vozilo za 8 osoba. I nalazimo se ovdje kod... Znači, nalazimo se kod zapovjednog vozila Škoda Yeti 4x4, 2010. godište. Došla nam je u društvo 2022. godine. Dobro, i služi za zapovjednika, prevoz i tako. Tako i neke manje... Za obilazak terena i... Tako je. Dobro. Sljedeće vozilo, možemo ići do njega? Možemo, tako je. Sljedeće vozilo, kao što vidite, ovdje nam je kombi vozilo Mercedes Sprinter, koje nam služi za brzi prijevoz vatrogasaca do intervencija i manjih tehničkih opreme vatrogasaca. Vozilo je koje godište kad ste dobili? Vozilo je 2000. godište, znači dobili smo ga 2018. Ovo je donacija iz Tirola? Tako je, donacija iz Tirola. Dobro. I tu je sada ispred nas navalno vozilo, je li tako? Tako je, navalno vozilo Iveco Magirus, 1987. godište, koje je u društvo došlo 2017. godine. Mi smo ovdje napravili mlaznice, sistem visokog tlaka koji nam služi za pranje cesta i za požare na otvorenim prostorima koje se kod nas koriste većinom njivama i šumama. Dobro. Koliko ovo ima vode? Znači, njegova zapremnina vode je 2600 litara. I to je, vidimo na njemu naljepnicu. Tako je, to nam je donacija iz Tirola. I tu smo kod zadnjeg vozila, ovo je autocisterna, pratiće vozilo, navalno vozilo i nešto više o njemu. Tako je, ovo je autocisterna Mercedes Atego 2022. godine, koja nam je iste godine došla u društvo. Znači, njegov kapacitet vode je 7000 litara i koje nam je od velike koristi kako u požarima otvorenog prostora, tako i požarima objekata. Zbog same količine vode. Tako, zbog same količine vode. I s nama je sad drugi zamjenik zapovjednika, gospodine Damire. Kakve najčešće imate vrste intervencija na vašem području? Pa, većinom 20-ak intervencija bude preko godine. Ljeti to su najčešće intervencije strništa, znači u vrijeme žetve, dok zimi budu intervencije na dimnjake, znači zbog zapaljenja dimnjaka.
Preko godine isto tako imamo 1 do 2 intervencije gospodarskih i stambenih objekata, znači požar isto malo većih kapaciteta gdje uspijemo to odraditi. Znači, uspijete se, iako je Županja blizu, da li ima potrebe da javna... Ima i potrebe, bude i nekad i malo jači požar gdje nam treba potrebna voda, potrebno ljudstvo, potrebno sve. Županja je od vas... 7 km. 7 km i tamo se nalazi javna... Da, ima javna postrojba i DVD, onak su baš negdje prije bio požar pa su nam bili potrebni za vodu, totok vode. Hvala vam. Ništa, evo. Hvala vama. I sa nama je Dominik Hudolin, glavni krivac zašto je Croatian Firefighters uopće došao u Slavoniju, pošto je on kontaktirao nas i zamolio ako možemo doći snimiti ovo društvo. A inače je voditelj mladeži u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Bošnjaci. Koliko mladeži imate u vašem društvu i koje su aktivnosti? Trenutno imamo 20-ak članova, što smatram vrlo dobrim brojem. Za sada, koliko dugo postojimo, nitko nam još nije otpao. Pa svakim danom sve više i više članova ima, pridružuju nam se, rado dolaze, jer imamo stvarno zanimljive aktivnosti. Iako nismo možda toliko aktivni u tom natjecateljskom dijelu, nadoknađujemo to na druge načine. Sami organiziramo nekakve poligone, vježbamo, ali smo vrlo rado se odazivamo na sve humanitarne aktivnosti i što organizira naša općina, pa tako mladež vatrogasaca u Bošnjacima sudjeluje na svim biciklijadama, na svim humanitarnim akcijama, na svim događajima, a osim toga zabavljamo se. Gledamo filmove, uživamo, jedemo, pijemo i mislim da je to glavni recept za ovako velik broj mladeži i mladih članova. Nama je glavni cilj stvoriti nekakav snažan podmladak, dovesti novu krv u vatrogasce. Koliko god nam nedostaje taj sportski dio i natjecateljski dio, nadoknađujemo to na taj način i zapravo drago nam je što možemo reći da će nas imati tko zamijeniti. Smatramo da je to zapravo i najvažnije, iako je to vrlo primamljivo. Mladi ne dolaze samo zbog natjecateljskog dijela, dolaze iz vlastite nekakve motivacije i rado ih dočekujemo. Eto, hvala ti puno. Hvala ti što si nas pozvao i izuzetno nam je zadovoljstvo što smo danas ovdje. Hvala vama što ste došli. I evo, dragi gledatelji, ako već niste, pretplatite se na naš kanal. Ovi ovdje će se svi danas pretplatiti na naš kanal. Pratite nas i dalje, pratite naše epizode koje dalje izlaze. Predsjedniče, hvala puno, odlična ste ekipa, nastavi ovako dalje s ovom ekipom, svi su za 5 i za 10. Hvala što ste došli i svako dobro. Može. Toliko iz Bošnjaka, iz Vukovarsko-srijemske županije, do sljedeće epizode. Pozdrav! Pozdrav! Gotovo! Vojno!